Na samom početku sjednice dalo se naslutiti da stvari ne funkcionišu kao što je to bilo najavljeno. Skoro prazna sala u vrijeme kada je trebalo da počne sjednica. Sam početak sjednice prvo je prolongiran, a zatim informacija kako je sjednica zvanično otkazana. Kao razlog za otkazivanje današnje sjednice navodi se činjenica da nije bilo dogovora oko toga da se sve tačke današnjeg dnevnog reda objedinje i onda tako kao jednu tačku glasa. Pojedini zastupnici stava su da ovo jeste praksa kada je riječ o ratifikaciji sporazuma, odnosno o izvještajima koji su već ranije prošli pojedine domove, odnosno vijeće ministara i predsjedništvo. Poslušajmo izjave. To je praksa već godinama u parlamentu i to smo radili na prethodnim sjednicama. Međutim, stav kolege Zvizdića i kolege Kojovića je bio suprotan. Oni su željeli da se pojedinačno glasa. Kada smo insistirali da kažemo zašto pojedinačno, kolega Predrag Kojović je rekao da oni ne mogu podržati treću ratifikaciju ugovora o finansiranju, jer je na čelu institucije koja treba da provede ovaj sporazum osoba pod sankcijama. Ja sam pitala ko je ta osoba pod sankcijama, on je rekao ministar Šeran. Trojka imala jedinstven stav po ovom pitanju i time smo, najbolje rješenje je bilo da se ovo odgodi dok ne sjednemo i ne razgovaramo ne samo o ovom sporazumu, nego generalno o načinu ponašanja. Način ponašanja u kome propuštanje evropskih zakona se tretira kao usluga trojki, a od nas se traži da glasamo za ovakve prijedloge kao što ovaj, to više neće ići. Danas smo vidjeli da ne postoji konsenzus, niti suglasnost, niti politički, da kažemo, mogućnost da donesemo odluke koje su u interesu svih, tako da smo na prošlom kolegiju donijeli odluku da ove točke razmatramo drugom prigodom, što prije. Opozicija stava kako je današnja sjednica samo potvrdila kako parlamentarna većina ne postoji, odnosno kako koalicija na državnom nivou više ne postoji. Očigledno ne postoji neki dogovor unutar vladajuće koalicije. Ja mislim da je to velika sramota, da je to bruka i da je to pokazatelj jedne nevjerovatne neodgovornosti aktuelne vlasti. Nažalost, evo i danas prisutvimo lakrdi u organizaciji parlamentarne većine na nivou Bosne i Hercegovine. Odgođena je hitna sjednica zbog nepostojanja dogovora unutar parlamentarne većine vezano za sporazume koji bi donosili boljitak svim građanima Bosne i Hercegovine. Ova današnja hitna sjednica zakazana je kako bi se usvojili ili ratificirali sporazumi koji su dio berlinskog procesa, imajući u vidu to da je samit u Tirani za nekoliko dana i da je Bosna i Hercegovina trebala na ovom samitu biti sa usvojenim tačkama koje su upravo danas bile tačke hitne sjednice, tačke dnevnog reda ove hitne sjednice. Ovo je još jednom pokazalo kako koalicija na državnom nivou više nije tako stabilna kao što je to bilo ranije.